Riječ Gospodnja je došla bratu Josefu Branhamu. U siječnju 2018. brat Joseph Branham je otišao u Arizonu da bude nasamo sa Bogom, tražeći njegovu savršenu volju. 11. ožujka 2018. on je dao riječ od Gospoda Branhamovom šatoru nakon njegovog povrata iz Arizone. Vratio sam se iz Arizone sa riječju Gospodnjom za nas. Amen. Nastavite puštati kazete. Neka je slava Gospodu. Neka je slavljeno Isusovo ime. Slava Gospodu. Amen. Vi ste u mojoj savršenoj volji. Nastavite puštati ove kazete. Ja dolazim po vas. Amen. Neka je slava Gospodu.